onako kako smo ostavili. Dođi! Pogledaj. Vidiš li što god, da? Vidiš li bi? Ne? Pticu? Ne. Prodavačicu kesten? Ne. Prodavaonicu slično? Ne. Vidiš li išta na nešto što te podsjeća prije nego što smo ostavili? Ne. Ne. Zato što je sve slijepljeno, duplo i gumirano. Više ničega ne. Dakle, bicikli, ceste, pješačenje. Sve to zastarjelo. Umrlo. Više ničega ne. Jesi li možda opačen toga? Ne. Ali vidim što? Glistu. Zašto si mi rekao, vrijeme prolazi brže onda kada se čita? To nikada nisam shvatio. Ti nikada nisi ništa shvatio. Čemu bi to služilo? A da, imaš pravo. Ali to mi ipak ne da mira. Zašto vrijeme prolazi brže onda kada se čita ili nešto radi? Ipak je to čudno. Da, postavi stol. Aha. Jesi kazaljke brže miču? Ti se zezaš, ali istinu ti kažem. Onda kad sjedim pokraj sata i kad sam gladan, tada mi se čini da se kazaljke ne miču. Ajde. Međutim, ako se kartamo, vrijeme samo što se okrene mi hop, već je prošlo pola sata. Jesi postavio stol? Pa, nisam. Pazi, čudno je to. Jer zamisli da postoji netko koji dok ja kartam gleda njihalicu. Hajde, tvoje je vrijeme. Dobro. Meni će vrijeme proći punom brzinom, a njemu ono neće napredovati. Ja ću sasvim prirodno ustanoviti da je, na primjer, prošlo 3,5 sata, njemu će za isto vrijeme proći samo 3 sata, zar ne? Vrijeme, to je konvencija. Što ti je to koncepcija? Sporazum. Razdijelili su vrijeme u godine. Godine u dan, dane u sate, sate u minute. Ne bili su u tome snašli. Da bi si lakše zakazivali sastanke. Eto tako, da. Pa da! Koliko dvije osobe imaju